Evo, ja vas sve pozdravljam. Tema današnje preskonferencije je radno vrijeme ugostiteljskih objekata na području grada Đakova. Ja znam da i svjestan sam toga da vezano za ovu odluku koju ću donijeti još danas, da će biti prije svega i neću staviti u red kontroverznih odluka, ali u svakom slučaju svi neće biti zadovoljni s njom, a obzirom i na sjednicu Vijeća za prevenciju grada Đakova i na izvještaj koji sam dobio od policijske postaje, evidentirano je da je posebno ovdje u jednoj ulici, u Đakovu, ulici Bana Jelačića, policija zabilježila ukupno 55 kaznenih djela. Od toga se ta kaznena djela se odnose na počinjenje teških tjelesnih ozljeda, krađa, oštećenja tuđih stvari, droga. I dakle, uz ovih 55 kaznenih djela i 105 počinjenih prekršaja koje se odnose na Zakon o prekršajima protiv javnog reda i mira, Zakona o oružju, prekovremenog radnog vremena i onog dijela koji se odnosi na Zakon o ugostiteljskoj djelatnosti. Ali isto tako, imajući u vidu i gospodarsku situaciju, odlučio sam dakle da sukladno, kao što to bilo i važilo za 2013. godinu i 2014. da dakle ovi uobičajeni ugostiteljski objekti, dakle kafići, mogu raditi vikendom između petka i subote, te subote i nedjelje produženo 1 sat, odnosno točnije do 2 sata, s time da ugostitelji koji žele raditi taj sat duže moraju ishoditi sva potrebna odobrenja, odnosno moraju izmiriti sve obaveze prema gradu i trgovačkim društvima u vlasništvu grada Đakova. Smatram da ova dugovanja koja se odnose prema državnim institucijama, da je to ipak stvar države. Dalje, upravo radi ovih teških dakle kaznenih djela, učestalih tuča, remećenja javnog reda i mira, odlučio sam sukladno zakonu, ali i odluci o radnom vremenu ugostiteljskih objekata i Zakonu o ugostiteljstvu, smanjiti radno vrijeme noćnih barova koji su do sad mogli raditi do 6 sati ujutro, smanjiti to radno vrijeme, dakle sukladno svim pozitivnim propisima, odlukama, i to u nadležnosti gradonačelnika, i na taj način ja i preuzimam odgovornost, do 4 sata ujutro, obzirom da zakon omogućava skraćenje radnog vremena za 2 sata noćnim barovima. I već danas će ti noćni barovi dobiti rješenja o skraćenom radnom vremenu. Za sve ove ostale, dakle, ugostiteljske objekte, oni će ovaj vikend raditi sukladno odluci, dakle, mogu raditi do 1, a tek, dakle, svi oni koji to budu htjeli raditi, željeli raditi, morat će, dakle, ishoditi ta odobrenja, i svaki će ugostiteljski objekt dobiti posebno odobrenje ukoliko, dakle, izmiri sve svoje obaveze. Ukoliko se u narednom razdoblju ponovi, dakle, u određenim ugostiteljskim objektima ponove te protuzakonite aktivnosti, dakle počinjenje kaznenih djela, prekršaj Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira, prekoračenje radnog vremena, prekoračenje prema Zakonu o zaštiti od buke i sve ono ostalo što je neprimjereno, dakle, u tim satima, grad će uskratiti, odnosno ja kao gradonačelnik uskratit ću dobivanje tog odobrenja i povući to odobrenje za produženi taj sat. Ja koristim priliku da
obzirom da imamo sve ove elemente i analizu počinjenja ovih kaznenih djela, apeliram i na roditelje. Dakle, koji prije svega trebaju znati gdje im se djeca nalaze, jer ovdje se radi i o maloljetnim osobama koji često sudjeluju, dakle, u ovim djelima i prekoračenja javnog reda i mira, odnosno narušavanja javnog reda i mira, pa i u ovim kaznenim djelima tuče, nanošenje tjelesnih ozljeda, da prije svega oni moraju, dakle, imati saznanje, znati, ali isto tako i učiniti određene sankcije, bez obzira, dakle, što je ovaj obiteljski zakon, što ga je Ustavni sud sankcionirao, oni moraju, dakle, imati ovlast nad svojom djecom i prije svega i sankcionirati djecu, jer ja ne mogu vjerovati da maloljetno dijete ovaj dolazi kuć petkom ili subotom u 6 sati, a da roditelji ne znaju uopće gdje je to dijete bilo i šta je radilo tijekom noći. Dakle, ovo je apel roditeljima da se prije svega pobrinu za svoju djecu, da ta djeca imaju prije svega i, dakle, ja ne govorim o svoj djeci ovoga grada, nego o djeci koja upravo sudjeluje u ovakvim stvarima, da je to prije svega nedopustivo i za roditelje, nedopustivo i za grad. Isto tako nedopustivo je za sve one koji se žele brinuti o djeci i prije svega mladeži ovoga grada. Grad je učinio puno, dakle, i na samoj prevenciji, sprečavanju i kaznenih djela, stanje, dakle, kriminaliteta u gradu Đakovu je u opadanju, što pokazuje sva izvješća policije iz mjeseca u mjesec, ali jednostavno, dakle, i na ovaj način je potrebno napraviti određene stvari kako bi to stanje bilo što povoljnije.